slušamo svake godine, za koje sam i u vezi kojeg sam Dodika osobno na telefon, jer mi razgovaramo relativno često. Razgovaramo i to na otvorenoj liniji, na tajni. Dakle, kogod to sluša, a mnogi slušaju, ja nemam problem reći i ponoviti javno te stvari, jer ih radim u dobroj vjeri i u interesu Hrvatske i sigurno ne protiv Srbije i Republike Srpske. Ja kad razgovaram s nekim ljudima, računam na to da imaju neki autoritet u svojim sredinama i da je za nekih izjava i riječi stoje. E sad, vaše pitanje je bilo da li me nešto zabrinjava. Trebaju li zabrinuti poruke koje su stigle od Vučića i od Dodika, o ocjepljenju? I da i ne. Dakle, da, zato što to naprosto nije realno i to tak neće biti. I nije odgovorno, nije pošteno ljudima stvarati iluziju i podgrijavati želju, nadu i očekivanje da će to dobiti. To se neće nikad dogoditi. To nije dobro. Dakle, s te strane to zabrinjava. Ne zabrinjava zato što ja kažem, to potpuno nerealno. Nikad se to neće dogoditi. U čiju pomoć bi se to trebalo dogoditi? Rusija. Pa moj prijateljski savjet braći Srbima je da, a ovo braći ne mislim baš tako ironično, ako imalo. Nego, stvarno mislim, pa dajte se ljudi, dođite sebi, dakle, nema pomoći od Rusije, tog nema. Pa niste nikad u povijesti ni imali. Bugari su imali koristi od Rusije, ali su ih Rusi oslobodili od Turaka, vas nisu. Pa sve što ste imali, stekli i upropastili ste napravili sami. Bez ičije pomoći. Kako mislite sad se ocijepiti od... Kako misliš sad se ocijepiti iz Bosne i Hercegovine? I Dodiku učini da mu negdje pušta vode. Dakle, ja sad moram prepričati što je stvarno bilo. I što se stvarno događalo oko te Dervente. I mislim da nikom normalno, ni zbog čega ne bi trebalo biti ni krivo, ni neugodno, niti bitko zbog ičega treba odgovarati. U Derventi se održavala obilježavanje obljetnice 30. godine osnutka 103. brigade Hrvatskog vijeća obrane. Koja je tamo formirana, koja je imala ogromne gubitke u ratu, od sredine do jeseni 92. godine, i 650 poginulih, od toga 120 muslimana. U obrani Dervente, koja je 91. godine bila grad u kojem su Hrvati i muslimani bili većina, a Hrvati relativna većina. Srba je bilo puno, skoro kao Hrvate. Dakle, multinacionalni grad. Čiji je to grad? Danas je to Republika Srpska, ja to prihvaćam. Ti Hrvati, dakle, naši ljudi, ljudi koji žive u Hrvatskoj, jer u Derventi više nema nikog, su se odlučili okupiti, a rade to relativno često, u crkvi u centru Dervente. Crkva je velika, građena je 70. ili 80. godina, srušena je u ratu, izgrađena je ponovno po istom nacrtu, ispod crkve je kripta, ogromna. Tu se odvija radnja. Dakle, ja idem odlikovati u Derventu, mogu sam to napraviti u Slavonskom Brodu, nitko od tih ljudi više ne živi u Derventi. Naime, u Derventu, u Republiku Srpsku, se niko od Hrvata ne vraća, jer su svi u Hrvatskoj i izvan Hrvatske, jer im je tamo bolje. Jedino gdje se ljudi vraćaju se u Hrvatsku. To što se tiče Hrvatske i njezinog odnosa prema takvim ljudima i njihovim teškim sudbinama, mi na tome ne profitiramo. Nitko se nije vratio u Republiku Srpsku i to nije bilo uopće tema našeg odlaska u Derventu. Međutim, znajući kako to baš nije bezazvena tema, kako je to Republika Srpska, kako je tamo druga vlast, u okviru države Bosne i Hercegovine, ne lazi vraže, ja u četvrtak, onaj četvrtak, dva dana prije odlaska u Derventu, preko otvorenog telefona nazovem Milorada Dodika, koji se uvijek javi u roku od 15 minuta, kao i ja njemu. Dakle, razgovara se. I kaže mu, druže, mislim, doslovno, ja trebam ići u subotu u Derventu. To je, dakle, vaša zona odgovornosti. Tema, povod je taj. Hrvatska brigada, rat 92. To je bio poraz Hrvatske vojske tada. Sve znamo u tom razdoblju. Ako i ne znamo, pravimo se da ne znamo. Pričamo o nekim izdajama. Naprosto neprijatelj je bio jači. Ja mu sve ispričam. I pitam ga, znaš li ti za to? Mislim, moraš znati. Na kraju krajeva, njegova policija, njegova vlada daje osiguranje. Koje je bilo ekstremno. Nepotrebno, ali veliko. Dakle, ne možete to proći ispod radara, ispod pazuha. Ali da te pitam,
Imaš li šta reći? Jer ako smatraš da to predstavlja problem, ja neću doći, ja to mogu napraviti u Hrvatskoj. Ljudima će biti draže ako to bude u Derventi. Nemaš problema, bezbednost, sve će da funkcioniše. Ok, super. I tako je bilo. Špalir policije, odsutno ako to nisu bili vatrogasci nečije, ne znam, ili mažoretkinje u muškim uniformama. Dakle, stotinu policajaca od granice do Dervente. Neki ljudi prijateljski nastrojeni mašu, Srbi, kraj ceste. Dođo smo u centar grada, prije toga groblje, dakle, polujavni prostor i nakon toga kripta, misa, u Hrvatskoj. Nakon toga ceremonija u podrumu, u kripti crkve, u kojoj je bilo 300 ljudi iz Hrvatske. Nijedna jedina negativna riječ o Srbiji, srpstvu, srpskom svijetu, Dodiku, bilo čemu. Dakle, isključivo hrvatske teme, sjećanja i nakon toga razlaze. Nakon toga, na putu prema Slavonskom Brodu, skrenem prije Bosanskog Broda u jedno hrvatsko selo koje je nekad bilo naseljeno, više nije, gdje su samo dvoje ljudi i crkva koja je raskošna kao Duomo, nova, obnovljena. Jedno 50-60 muškaraca, dakle sve Hrvati, bivši branitelji, došli iz Slavonskog Broda i okolice preko vikenda, u biti da vide mene. I nekako mlađi gospodin, plave kose, malo puniji, ko ste, šta ste, dobar dan, vi ste taj, ja sam taj gradonačelnik Bosanskog Broda, Srbin iz stranke koja je konkurentska Dodikovoj. Ja ga pitam, lijepo što ste došli, očito ste obaviješteni, ne bih htio da imate problema na dijalogu. Ma kao, nema. I tako, mi sjedo smo, priča smo, druži smo se, popili po jednu ili jednu rakiju. I nakon sat i pol vremena je odoh prema Zagrebu. I onda nakon toga pakao. Kao da ni o čemu razgovarali nismo. Svi se obrađuju, Dodik šuti. Nekoliko dana šuti. Ja ga opet čujem. Za Uskrs. I prokomentiram to. I kažem, čuj, ovo je malo smiješno, ali korektno je od tebe što nisi reagirao. Mislim da ne moram ja reagirati. Da sam znao da će biti ovako, ja radi tebe ne bi tamo dolazio. Niko tamo nije došao mahat štapom pod nosom i provocirati Srbe. Niti je to itko tada tako doživio. Ni policija koja nam je davala osiguranje, njegova policija. Da smo naslutili bilo kakvu puknuće, rupturu u sustavu, mi bi se istog trenutka, ne bismo ni dolazili tamo. Međutim, to je sve završilo jako lijepo. I onda kreću ograđivanja, Dodik šuti. Gradonačelnik Bosanskog Broda, Vidić, kaže, slučajno sam se zatekao tamo. Ma jel majke ti, slučajno. Subotom prije podne obilažiš seanse hrvatskih branitelja koji se okupljaju u Republici Srpskoj. I slučajno si mi uvalio umjetničku sliku veličine solarnog panela. To nosiš ovdje, ti se zateknete sa jedne strane sa kola. Mislim, kakve priče, ne? I naravno, svi kasnije šalju drugu poruku, treću poruku, kao žao im, ali morali su. Ja mislim da je tu priča završila. Međutim, Dodik jučer očito nije uspije izdržati pritiske i odoljeti, poručio mi je da ako ću tako dolaziti, da ne dolazim. Pa reci mi da ne dolazim. Pa ja ne bi došao. U sjevernoj Bosni i Posavini, dakle u tom sjevernom dijelu BiH, koji je pripao Republici Srpskoj, 1992. godine pobijeno 2500 Hrvata. Pobijeno. Ni o tome nismo pričali u Derventi. Koji je smisao toga? Ta rat je, ta bitka je izgubljena na bojnom polju. Jer je Srba bilo više i bili su puno bolje naoružani. To je sva istina. To je bila moja počast braniteljima koji su se žrtvovali za Hrvatsku i Boga bi izginuli. I na kraju se morali povući i sad je to Republika Srpska. Međutim, gdje je problem? Problem je u tome, i to je Dodikov problem, odmah sam to shvatio, što ja slobodno šetam po Republici Srpskoj i pazim šta govorim, sa punim respektom i prema državi Bosni i Hercegovini, ali i prema Republikoj Srpskoj. A Vučić ne može u Jasenovac. Kako ćeš to objasniti militantnim Srbima, među kojoj ja i dalje Dodika ne ubrajam? A posebno Vučiću, jer on se nama najavio kod je s kruške pao na granicu, da bi išao u Jasenovac. To nije isto. Ako hoćeš u Jasenovac, iskreno ne znam zašto njemu zabranio ulazak u zemlju. Ja ga nisam zabranio, ali ja sam uspravan biti domaćin u Jasenovcu. Uz napomenu, Jasenovac nije trotoar. To je javna ustanova. U državnom vlasništvu.
Dakle, tamo baš ne možeš doći kako, kada i pod kojim uvjetima hoćeš. Prema nekom protokolu. Ali ja ne vidim problema da srpski predsjednik, koji ima dosta bogatu povijest tumaranja po hrvatskim prostorima i svakakvih priča koje je pričao i u Glini, ali evo, na trenutak ćemo probati zaboraviti na to. Želite doći, gospodine predsjedniče Srbije, u Hrvatsku i posjetiti Jasenovac, gdje je jučer bio cijeli hrvatski državni vrh, od kojeg se s nekim ljudima neću ni rukovati, ali cijeli hrvatski državni vrh. Evo, ja ću vam biti domaćin, jer se tamo skitati sami ne možete. Prekompleksna je sada. Drugo, imate povijest harangiranja među hrvatskim Srbima iz 95. godine, koji su nakon toga izgubili rat u koji ste ga vi ugurali, i te ljude ste dramatično, emocionalno i materijalno štetili. Mogu reći da poštujem nakon 2, 3, koliko već ciklusa i izbor građana Srbije. Eto, to je predsjednik Srbije. Bilo bi lijepo da posjeti i Ovčar, gdje je puno prije Dervente ubijeno na stotine ljudi. Smaknuto, ne. Da sam znao, usput budi rečeno, da u Derventi netko počinio neki zločin, netko od Hrvata 92. godine, pričalo se o nekom logoru, ja i dalje pokušavam od upućenih ljudi, koji nemaju razloga išta skrivati, saznat o čemu govore ti, ta gospoda iz Republike Srpske, ja bi tamo sigurno odnio cvijeće. Ja naprosto tu informaciju nemam. Bio je rat. I to mi je Dodik mogao reći. A mogao mi je reći, gle, hajde, ako možeš, izbjegni to. Ja ne bi došao. Krivo pogledao nije špalir srpske policije, kojim je šef Dodik. I onda se uspio kontrolirati jedan dana, međutim, ja ga po tome mjerim, ne samo njega, nego sve državnike. Nije uspio izdržati pritisak. A koliko si baždaren na pritisak, toliko si jak. Kao i guma, kao i željezo i tako dalje. Tolerancija na hrđu, na oksidaciju, na pritisak, čovjek je popustio. A moj poziv je, idemo razgovarati, imamo tema o kojih se nikad nećemo složiti. Nazvao sam ga za Uskrs. Ovo su sad javne teme. I rekao sam mu, molim te, nemoj samo se razmetati sa brojkama kad budete imali preko savjest. Nemoj samo govoriti o 500 tisuća ili sad je smanjeno 500 tisuća ubijenih, jer kad god razgovaram sa školovanijim i trezvenijim svećenicima i prelatima Srpske pravoslavne crkve, svi na takve stvari odmahuju rukom i kažu to su gluposti. Jel svi do jednog? Jesam ja obilazio Kraljevo, Mladenovac, Despotova, Caranđelovac, i govori ovo je Hrvatska i huškao Hrvate, ili ne znam, Hrvate u Slan Kamenu ili u Subotici da se bune protiv srpske države. To je radio gospodin Vučić. Ali ajde, pripišimo to mladosti. Blame it on the youth. Stari šlager. If I ever blame it on the youth. Moramo ići u Hrvatskoj uho, što je mene napao Dodik. Ja ovo radim radi zajedničkih odnosa. Prema tome, Vučić ima poziv u Jasenovac, Vrlo iskren, da. Dođi, ja ću ti biti, ne možeš se tamo skitati, to nije korzo. Ja nisam išao u Derventu na Vašar, niti na travmajske pobožnosti, jer nije bio travaj. Dakle, išao sam, brate, sa jasnim planom, porukom, i ti si informiran na moju inicijativu i rekao si mi samodopadno i gordo, kao, ma nema problema, sve će da funkcionira. I funkcioniralo, svaka čast. Neko ko u Derventi to nije znao, nije ni primijetio. Pa budi muško, cijelo vrijeme glumiš muškarce, ja vjerujem da jesi. Moramo tako razgovarati, nema druge, mislim, ono, to je jezik i to nije primitivan jezik i nije nekulturan jezik. Taj jezik se razumije. To je jezik ne deseterca, nego je možda jezik onih Hektorovića i Hribara, koji su bugarili u 15. i 16. ili je razumljiviji. Ljudi ga razumiju. I nije znao namjerno. Jesam sve rekao.